Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Srdačan pozdrav na početku još jedne emisije Vera i Nada. Današnji gost je donedavni varaždinski biskup Monsignor Josip Mrzljak. Naime, biskupskim reženjem novog varaždinskog biskupa Bože Radoša, Monsignor Josip Mrzljak odlazi u zasluženu svećeničku mirovinu. Više je to nego dovoljan povod za razgovor između ostalih o 50 godina svećeništva, 20 godina biskupske službe, služenju varaždinskoj biskupiji, ali i drugim zanimljivim temama. Preuzvišeni gospodine biskupe, dobrodošli u našu emiziju. Hvala vam na odazivu. Hvala si Marija. Uvijek je. Hvala na pozivu. Evo, kada sam se pripremao za ovaj naš razgovor, razmišljao sam odakle početi. Pa evo, možda najbolje od onoga od čega su sjećanja najsvježija prvo kolovoza, točno u podne. Sveta Stolica je objavila kako je imenovala vašeg nasljednika. To će biti monsignor Bože Radoš. E, nakon što ste ove godine navršili kanonsku dob, bili ste svjesni da će taj dan doći uskoro čak ste i radi vašeg, prije, radi vašeg zdravstvenog stanja najavljivali da, bi, da biste htjeli da to bude što prije siguran sam da vam nije bilo svejedno kakvi su bili vaši tih dana pa to je upravo e, taj papin e, moto propri po kojem nas biskupe poziva kada navršimo 75 godina on u tome pismu govori da se naučimo opraštati znači opraštati od svoje službe i to je dobar jedan poziv tako da čovjek to očekuje e, sa 75 godina sigurno da osjećamo i neke godine malo i e, zamor službe da tako kažemo a u tom pismu papa kaže da se onda u nekim drugim godinama koje nam još preostaju da se posvetimo molitvi razmišljanju, čitanju, dakle sve onome što čovjek možda nije stigao za službe, da možda u tom periodu, koliko bude Bog i njegova providnost dozvolila, da se evo bavimo nekim stvarima koje su možda malo lakše, koje ne opterećuju sa nekim obvezama i odgovornostima, nego možda je upravo da se na taj način i pripravimo za onaj drugi odlazak i onu drugu promjenu koja čeka svakoga čovjeka. Tako da nije me to nešto posebno iznenadilo. Očekivao sam to. E, ja sam njemu u sjećnju ove godine napisao pismo, navršio sam 75 godina. Tada sam dobio nakon mjesec dana odgovor e, koji ima latinski naziv nunk pro tung". To znači prihvaćamo vašu molbu sada, nunk ali pro za onda. To znači onda kada bude imenovan vaš nasljednik. A to se dogodilo upravo evo nakon 7-8 mjeseci, nakon siječnja do prvoga kolovoza, prošlo je tih nekoliko mjeseci. Pa što ostavljate u nasljeđe Monsignoru Radošu? Koji su najveći izazovi koji stoje pred njime? Pa Monsignoru Radošu, da kako ostavljam biskupiju, koja je... E, u Hrvatskoj četvrta po broju vjernika. Dakle, najveća je Zagrebačka nadbiskupija, zatim Splitsko-Makarska, pa onda Đakovačko-Osječka i četvrta je Varaždinska po broju stanovnika. Ne po teritoriju, ali po broju stanovnika je ona četvrta koja danas broji možda negdje oko 360 tisuća i stanovnika i vjernika. U početku biskupije bilo je to 380 tisuća. To znači kroz dvadeset 22 godine da se taj broj stanovnika smanjio. To je, nažalost, to iseljavanje koje pogađa cijelu Hrvatsku, a onda i našu biskupiju, posebno možda našu Podravinu i ove neke, neka sela gdje se ljudi dosta iseljavaju. Tako da mu ostavljam evo veliku biskupiju koja je pretežno uglavnom katolička. Dakle, ima nešto i drugih možda vjeroispovijesti, nešto malo pravoslavaca, nešto malo muslimana, sigurno da ima i ateista, ima i oni kojima je nejako, koji su se ohladili u vjeri. Tako da pred njim sigurno je jedan, jedno vrijeme kada će razmišljati o pastoralu kojega ga treba voditi. A on je evo, 20 godina mlađi od mene, pa vjerujem da će imati onda i puno elana i e, mnogih e, razmišljanja o tome. On je bio duhovnik u Đakovu, a sada je bio kroz tri godine rektor Zavoda Svetog Jeronima u Rimu. Dakle, ima jedno e, svećeničko iskustvo i sigurno da je to sada jedan važan period pred njim kojega je on dobio od Svetog Oca, kojega će sigurno, nadam se, i dobro izvršiti u našoj biskupiji. Vratimo se malo unazad. Odabrali ste geslo bonum facere, odnosno činiti dobro. Evo, nakon 12 godina biskupske službe ovdje u Varaždinu, kako ocjenjujete, Je li ta vaša poruka pala na plodno tlo? Pa, moje geslo bonum facere, to sam preuzeo kod biskupskog ređanja u Zagrebu. Dakle, onda kada sam pošto pomoćni biskup Zagrebački, i onda sam baš malo o tome razgovarao još s pokojnim kardinalom Kuharićem, koji je tada bio na dvoru u zagrebu i s njim sam često onda razgovarao i o tom svom geslu pa sam onda i njemu rekao evo ti želim činiti dobro na svim područjima dakle to je ono gdje je područje mojega pastoralnog zalaganja e, to geslo mi je ostalo samo sam u grbu promijenio umjesto zagrebačke katedrale stavio sam varaždinsku katedralu dakle geslo je ostalo isto samo je mjesto služenja sada bilo na drugom mjestu ma važno je činiti dobro i kada bismo trebali, i to je zapisano u Svetom pismu, najkraći Isusov životopis, onda to kaže, prošao je zemljom čineći dobro. Pa evo, to je taj put kojim treba svaki čovjek ići, svaki kršćanin, da kako da je posebno mi koji se dajemo u službu u crkvi. Tu sad moramo vidjeti što znači to činiti dobro, da to bude dobro za čovjeka. Tu se ne misli samo sada na neka, ne znam, materijalna dobra, nego zaista na jedno duhovno dobro čovjeka kojega e, želimo činiti. Tako da, evo, to geslo me prati, a pratit će me, nadam se, i dalje. Vaš pastoralni život, odnosno svećenički, svećenički život, može se podijeliti na dva dijela. Najprije ste 30. godina bili po različitim župama tadašnje velike zagrebačke nadbiskupije, a potom ste posljednjih 20 godina, evo, do skorog umirovljenja, bili biskup, odnosno u biskupskoj službi. Kako danas gledate na ta dva razdoblja? Možda gdje ste više zadovoljni bili, gdje mislite da ste više učinili po pitanju e, navještanja radosne vijesti vjernicima? Pa ja sam sebe uvijek zamišljao kao župnika. Dakle, u pastoralu, direktnom pastoralu s ljudima. To mi je nekako bilo najprivlačnije. Čak sam svoje vremeno kao mladomisnik, kad su mi nudili možda i odlazak na studij, nekako nisam bio raspoložen više za studij, nego sam rekao pa ja ću studirati i dalje. Ja ću dalje čitati, pratiti ono što me zanima u teologiji ili na bilo kojem području. I uvijek sam se zamišljao u pastoralu i to mi je bilo zaista drago. Ali evo i u pastoralu trebalo je graditi crkvu. Dakle, čovjek se mora baviti ne samo onim e, duhovnim pastoralnim poslom, nego mora biti i graditelj. Ali to je prigoda e, povezivanja e, ljudi. Dakle, biti baš s ljudima, biti sa obiteljima. I to je kroz ti 30 godina sigurno pričinilo mi jedno zadovoljstvo. I onda kada sam bio kapelan u Koprivnici i župnik u Ozlju, i župnik u Sesijskom kraljecu gdje sam gradio crkvu. E, tada sam rekao jedno geslo, gradimo crkvu i crkvu. Dakle, gradimo crkvu velikim slovom i crkvu malim slovom. To je evo, ta simbolika gradnje crkve koja je neposredna posao upravo svakog dušobrižnika. Ali onda kada je evo, kardinal Bozanić nekako želio da dođem na kaptol, pone prije, najprije kao voditelj pastoralnih ureda, onda sam isto, evo pa to je to, to je nešto blisko što, u čemu ću ja ostati i dalje u pastoralu, zapravo vodit ću neke urede koji se bave i tako je to i bilo. Ja sam bio voditelj tih pastoralnih ureda, uskoro me dočekalo imenovanje za biskupa i onda sam opet bio u pastoralu, zapravo sam gotovo svake nedelje bio negdje vani, ne samo nedjelje nego i drugim prigodama i u pastrijskim pohodima, pojedinim župama, to mi je bilo zapravo najljepše. Biskupska služba nešto malo mijenja, malo je drukčija, ali u osnovi ostaje ista. I meni je dan danas uvijek najveće zadovoljstvo kada mogu otići negdje na župu, među ljude, iako ima posla i u uredu, čovjek bi rekao nekog kancelarijskog posla, ima tu razgovora i sa svećenicima, ali i sa nekim drugim ljudima koji iz bilo koje razloga žele na neki način razgovarati sa mnom. A onda osim toga biskup ima i ne samo brigu za svoju biskupiju, nego zajedno sa Svetim Ocem brigu za cijeli svijet. A na poseban način mi imamo brigu za e, crkvu u Hrvatskoj. Tako da na planu Hrvatske biskonferencije imam neka svoja zaduženja. Pa sam bio za Kler, pao sam već 15 godina za Caritas. Tako da su tu te potrebe koje biskup vrši i u svojoj službi kada je diocesanski biskup, ali isto tako biskup i za druge puno šire područje. Spomenuli ste malo prije početke vaše svećeničke službe, pred koji dan ste proslavili 50 godina od vašeg svećeničkog ređanja. 50 godina nije malo. Koji su izazovi koji danas stoje ispred svećenika, s obzirom da znamo da se u ovih 50 godina promijenila slika i percepcija svećenika u društvu? Da no, svakako, evo, prošle 50 godina, a to obično često puta čujemo od mnoge stare ljudi, kad ga pitate kako je to prošlo, Ma, prošlo je kao tren. Sigurno da ti 50 godina od svećeničkog ređenja, kada smo, evo, 16. studenoga 1969. kolega Andrija Lukinović, koji je sada već pokojni, nas dvojica smo samo bili zaređeni tada, Evo, 50 godina od toga prošlo. Nakon toga smo imali mlade mise, upravo 30. 11. Blagdan Svetog Andrije, pa ću ja ove godine isto imati svoju takozvanu zlatnu misu, 50 godina, u kojoj ću Bogu zahvaliti za ovi 50 godina. To vrijeme je ispunjeno mnogim stvarima koji čovjek niti niti, niti kako to sve brzo prođe i upravo u tome ako se iz dana u dan angažiramo ali pri tome sigurno valja misliti i na tu duhovnu komponentu samoga svećenika dakle to su te razne duhovne ježbe, tu je molitva svagdanja molitva koju svećenik ne smije zanemariti jer to je zapravo taj ha nazovimo to akumulator u koji on skuplja to duhovno bogatstvo i onda kada čita, kada moli, kada sluša druge, kada proučava neke dokumente koje Papa nam šalje ili kada zajedno sa biskupima drugim razmišljamo o tome što bi u pojedinom momentu trebalo reći možda ljudima, evo to je nešto što čovjeka onda ispunja tako da te godine zaista e, brzo prođu i zaista potrebno je Bogu zahvaliti sa jednom sviješću kao što sam i naveo u svojem Pasijskom pismu, potpuno sviješću da Bog zapravo čini u čovjeku puno toga. Ali na nama je da prepoznamo što Bog želi od mene i da to onda uz njegovu pomoć činimo. Uz punu svijest da je to zapravo Božje djelovanje u čovjeku. Kao biskupu ponajprije pomoćnom zagrebačkom sada posljednjih 12 godina Varaždinskom, najbliži suradnici su vam bili svećenici. Kako gledate na ulogu svećenika iz perspektive biskupa? Mi smo zapravo braća, svećenici od kojih evo neki budu izabrani za tu službu episkopa, to znači episcopae od ozgor gledati. Dakle biskup je onaj koji gleda crkvu i gleda je u nekim zadanim okvirima i biskup mora paziti da bude u tim okvirima i sigurno da e, svećenici su suradnici bez svećenika biskup ne bi imao na neki način smisla kao što ne bi imao smisla niti bez vjernika bez kršćana tako da ta suradnička e, stvarnost je uvijek prisutna i e, mi smo potpuno svjesni toga svećenici su važni i zato ja vjerujem da novi biskup Bože Radoš koji je bio duhovnik u bogosloviji, da će on posebno se posvetiti još više duhovnosti svećenika. A to je ono što je potrebno svećenicima u ovom, ja bih rekao, raskršćanjenom svijetu. Kako ocjenjujete odnos crkve i društva u Hrvatskoj? To mi znamo da crkva nije od svijeta, ona živi u svijetu i sigurno da crkva želi služiti ovome svijetu ali da nikada ne može zatajiti svoje poslanje tu se nalazi na suprotstavljanja na mnogim područjima ali crkva mora svjedočiti na i nailazit će na otpore isus je rekao meni su progonili i vas će progoniti dakle jednostavno to suprotstavljanje svijeta i crkve je neprestano prisutno i to zapravo je znak da smo na pravom putu kada toga ne bi bilo gotovo bismo morali posumnjati jesmo li na pravom putu i zato kada doživljavamo razne napade nekada opravdane nekada neopravdane često puta upravo klevetničke i neke izmišljotine koje nisu istinite Jednostavno čovjek mora to nekada pretrpjeti i ići tim putem hrabro naprijed jer to je taj put kojim mi idemo i bez obzira što nailazimo i na suprotstavljanja i to možda čak unutar nekoga kršćanskoga svijeta, gledamo danas ovu našu Europu pa i našu Hrvatsku i pitamo se što je tu zapravo ostalo od kršćanstva. Da li su to, jesmo li mi zaista pravi kršćani kada danas recimo nedjeljom možda kako govore ankete da ima se manje ljudi u crkvi, što baš čovjek ne bi rekao da je istina, ali sigurno da bismo mogli vidjeti neke shopping centre koji su nedjeljom prepuni. Dakle, to su ti neki moderni hramovi koje ljudi danas ulaze i sigurno da mi evo ulazimo u takav svijet i želimo tom svijetu svjedočiti onu pravu istinu o Isusu Kristu. Spomenuli ste ranije suradnju sa svećenicima. Jasno, bez svećenika ne bi ni bilo crkve, ali za uspješno funkcioniranje jedne biskupije sigurno su važni i angažirani vjernici lajci kao i e, profesionalno zaposleni e, u, u biskupiji. Kako ocjenjujete tu sinergiju svećenika i lajka u funkcioniranju svakodnevnom e, jedne, jedne biskupije? Evo drugi Vatikanski sabor koji je evo, završio prije više od 50 godina, posebno je naglasio ulogu lajka i malo pomalo ulazi u svijest crkve da su lajci, da ste vi lajci, ta važan dio crkve zapravo, nezaobilazni dio crkve su lajci i da kako da se više nastojimo povjeravati razne službe unutar crkve lajcima koje oni tekako mogu raditi. Svećenik uvijek ima, on je obilježen svetim redom, ali mnogi lajci mogu biti, evo, kao što je kod nas to sada slučaj, puno vjeroučitelja, lajka, puno suradnika i u biskupijama, u raznim poslovima. E, taj prostor lajčke suradnje se više se širi. I ja vjerujem da je to zaista jedna prava budućnost u angažmanu lajka. Evo, e, bilo je govora i na ovoj sinodi o Amazoniji, o tome ne bi li se možda neki viri probati, to znači oni muževi prave vjere mogli zarediti za svećenike ako ih ne bude dosta. Dakle, vidite tu ima laika koji su i tekako, uh, angažirani u uh, apostolatu, u evangelizaciji i u drugim poslovima koje crkva ima, tako da je to nešto što je, ja bih rekao, ne samo neizbježno, nego zapravo bi to trebalo se više i više otvarati prostore lajcima na svim područjima gdje svećenik možda ne stigne, ali eto u Caritasu, u vjeronauku, na mnogim drugim područjima i je moguć veliki angažman lajka. Pitanje kanonizacije Blaženog kardinala Stepinca je ne samo u crkvenim, već svakodnevno možemo vidjeti u svjetovnim medijima da se povlači ta tema. Kako vi gledate na to kada, bi, kada bismo mogli dobiti novog sveca iz Hrvatskog naroda? O svetosti Blažnog Alojzija najbolje je rekao naš novi nunci u Hrvatskoj, Monsignor Lingva, u svojom nastupnoj u Zagrebačkoj katedrali. On je rekao kako je došao moliti na Stepinčev grob i onda je u mislima molio, evo, što trebamo učiniti da bi, evo, on bio sveta, kao Stepinac mu onda odgovara isto tako o njegovim razmišljanjima. Ja sam svet, ne trebate previše voditi brigu o meni, nego vi budete sveti. I mislim da je to naglasak Stepinčeve svetosti. Danas on poziva da budemo sveti, a kada će biti proglašen svetim to možemo ostaviti otvoreno. E, što smo dalje od njegovog e, zemaljskog života od tog vremena, on se više raste. Dakle, što je više bio zatvoren, što se njemu nije smjelo ništa govoriti, on se više raste. Danas postaje cijeli biblioteke, knjiga i biti će još toga. Sigurno otkrivaju se neke nove činjenice jer za vrijeme komunizma kroz 50 godina o njemu se e, moglo govoriti samo najgore samo o, sve ono e, izmišljeno o ne znam, njegovim nekim navodnim zločinima od kojih da kako ne, nije bilo e, ničega ali jednostavno evo to su te komunističke laži koje ni dan danas ne doživljavaju svoju osudu i mislim da evo i najnoviji e, iz Europe apel da se i komunizam nekako proglasio velikim zločinom, kao da još ne nailazi na odgovor u našem društvu. Odlazite u mirovinu, bit ćete službeno biskup u miru, mada siguran sam, nećete mirovati. Kako će izgledati vaši dani? Gdje ćemo moći susresti? Pa isto gdje i do sada, ja vjerujem, osim možda u malo opuštenijem nekom izdanju, gdje kada bude mogao ići malo i i po župama, i po možda drugim biskupijama. Sigurno da sveti otac papa Franjo nam preporuča više dakle, duhovnosti, više molitve, više čitanja. Evo to je ono što bi čovjek možda želio, možda više čitanja koliko bude zdravlje dopuštalo. Puno knjiga sam vidio koje nisam stigao pročitati, vidio sam samo naslove, zainteresiralo me je, ali jednostavno nije bilo vremena, tako da sada već slažem sebi biblioteku za čitanje kroz ovo vrijeme, pa evo ako budu mi oči zdrave da mogu čitati, da mogu se prošetati, po Varaždinu se uvijek može lijepo šetati, ali otići na neku župu, u naše evo, i Međimurje, i Podravinu, i Zagorje. Jednostavno, to su tako lijepi krajevi, a onda da kako otiđi do Krašića i možda koji puta i dalje. Već me neki zovu malo iz Njemačke, evo sad si slobodan dođi malo dijeliti krizmu i ovako nešto. Dakle, uvijek će biti nekih poslova, samo eto Bože daj zdravlja, pa ćemo se itekako moći vidjeti i susretati. Evo, vašim odlaskom u Mirovinu sasvim sigurno se okreće jedna nova stranica povijesti Varaždinske biskupije. Što reći za kraj, odnosno kada je stigao kraj jednom poglavlju u životu naše mlade mjesne crkve, neka vaša poruka vjernicima Varaždinske biskupije? E, koliko god mi možda smo zadovoljni sa i vjerskim životom, iako onda kako nismo do kraja, ali uvijek možemo biti bolji. Evo, ako statistike govore o tome da E, ljudi manje idu u crkvu, iako to, te statistike treba, su upitne. E, svako da možemo uvijek bolje i uvijek možemo više se baviti možda i mladim ljudima koji su u velikim opasnostima sa svih strana. E, I svi mi smo bombardirani sa raznim vijestima, raznim privlačnim, posebno to mladima, raznim privlačnim putevima koji ih vode kroz život, a koji su puni opasnosti. Ljudi to se više uviđaju i mislim da je na pote sada u crkvi da bude svjedok onog pravog puta kojim čovjek treba ići čovečanstvo. Kada govorimo o svetosti, onda svetost je upravo poziv svakom čovjeku i čovečanstvu i društvu. Ja bih rekao, evo, budimo sveti, idimo tim putem svetosti, i to su te razne stanice u životu kada se mijenjaju biskupi, župnici, kada, ne znam, umiru roditelji, baki, djedovi, rađaju se novi ljudi. Jednostavno treba život ići dalje, ali uvijek u svijetlu Božje riječi i da kako uz tu svijest da čovjek sam po sebi ne može puno, ali čovjek s Bogom može činiti velike stvari. Monsignore Mrzljak, evo, u ime našeg ureda, ali vjerujem u ime svih djelatnika Varaždinske biskupije, imam čast, izreći vam jedno veliko hvala svemu što je vaše neumorno služenje dalo Varaždinskoj biskupiji kako bi ona rasla u istini, vjeri i dobroti. Hvala vam što ste sukladno vašem geslu činili dobro ovoj Varaždinskoj biskupiji, a to dobro vam se, nadam se, već za ovoga života vratilo. Uživajte u danima koje nosi mirovina i budite uvijek tu negdje, barem iz prikrajka promatrite ovaj svoj narod kako bi bili sigurni da on doista čini dobro. Hvala i vama na pozivu i nadam se da ovo nije naš zadnji susret, nego da ćemo se još vidjeti i možda evo i koju riječ preko medija uputiti. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za danas. Nadamo se kako su vas riječi i misli biskupa Mrzljaka ohrabrile i oplemenile da i vi u svojim obiteljima i zajednicama činite i širite dobro. Hvala vam na pozornosti i lijepi pozdrav.